Nebo iznad Zagreba bilo je prekriveno sivim oblacima, kao da i samo tuguje. Kiša je padala tiho, uporno, natapajući kamenje i cvijeće na groblju Mirogoj. Među desecima grobova, jedan muškarac u tamnom kaputu klečao je pokraj svježeg groba. Ruke su mu drhtale dok je prelazio prstima preko imena uklesanog u mramor. Maja Kovačević, voljena supruga, majka, svjetlo mog života. Marko Kovačević bio je direktor velike građevinske tvrtke. Milijunaš, moćan čovjek pred čim su imenom titrali brojni urednici, političari i ulagači. Ali ovdje, pred njezinim grobom, bio je samo slomljeni muž. Njegove oči, obično hladne i odlučne, sada su bile crvene, natečene od suza koje su dolazile u valovima. Zašto si otišla, Majo? Rekla si da ćemo ostati zajedno. Uvijek, šaptao je, dok je mokra zemlja mirisala na sjećanje. Prošlo je 6 mjeseci od kako je izgubila bitku s karcinomom. Iako je imao pristup najboljim liječnicima, najskupljim terapijama, nije je uspio spasiti. Njezina bolest nije imala cijenu koju je novac mogao platiti. U tih 6 mjeseci Marko je izgubio sebe. Posao je gurnuo u drugi plan, prestao je ići na sastanke, nije odgovarao na pozive. Njegova vila u Šestinama bila je nijema, prazna, hladna poput mramora na kojem sada kleči. Njegova jedina svakodnevna rutina bila je dolazak ovdje, na njezin grob. Tu je nalazio tišinu koju nije mogao pronaći nigdje drugdje. A tada, u toj tišini, začuo je korake. Okrenuo se polako, misleći da je neki drugi posjetitelj prošao, ali pred njim su stajale 2 djevojčice, odjevene skromno, slične jedna drugoj, kao blizanke. Imale su velike tamne oči i izraze lica koji su nosili nešto dublje od dječje znatiželje. Jeste li vi Marko Kovačević? Upitala je tiha, pomalo promukla dječja glasa. Marko je iznenađeno podigao obrve. Jesam. Tko ste vi? Djevojčice su se pogledale, a zatim starija izgovori 3 riječi koje su mu zaledile krv u žilama. Mi smo njezine. Marko je ostao nepomičan. Osjećaj da se svijet nakratko zaustavio bio je gotovo opipljiv. Kiša je nastavila padati, ali on to više nije primjećivao. Njegove oči bile su prikovane za te 2 djevojčice, čije su riječi odzvanjale u njegovim mislima kao udarci crkvenog zvona. Mi smo njezine. Čije njezine? Promrmljao je, iako je već znao odgovor. Srce mu je tuklo u prsima kao da želi pobjeći. Majine, odgovorila je mlađa djevojčica tiho, ali sigurno. Marku je zastao dah. Pogled mu je bježao s jedne djevojčice na drugu tražeći nešto, bilo što bi opovrgnulo njihove riječi. Ali nije mogao poreći ono što je sada jasno vidio. Njihove oči. Oči identične Majinima. Tamne. Duboke, s istim onim izrazom tuge pomiješane s nevinošću. Kako? Gdje ste je upoznale, za je upita podižući se s koljena, nesiguran na nogama. Mi živimo s tetom u Osijeku, reče starija. Mama nas je posjećivala, povremeno. Rekla je da ne smijemo nikome govoriti tko smo. Ali sada kad je umrla, više nema smisla šutjeti. Marko je osjećao kako mu se tlo pod nogama ljulja. Nije znao što više boli. Gubitak žene koju je volio više od ičega ili otkriće da mu je skrivala ovako veliku istinu. Djecu. Njihovu djecu? Koliko imate godina? Upita promuklim glasom. 10, rekoše uglas. Blizanke. 10 godina. Računica se poklapala. To je bilo upravo vrijeme kada je Maja, bez mnogo objašnjenja, nestala na nekoliko mjeseci pod izgovorom da ide na liječenje u inozemstvo. On joj je vjerovao. Nije postavljao pitanja. Marko se uhvatio za glavu. Cijeli njegov svijet, koji je već bio ranjiv i napuknut, sada se raspadao. Zašto mi to nikad nije rekla? Rekla je da si dobar čovjek, ali da se bojala da ćeš otići ako saznaš, prošaptala je mlađa djevojčica. Rekla je da si previše ponosan. Marko nije znao je li to istina, ali znao je jedno. Više ništa neće biti isto. Sjeo je na klupu pokraj groba, a djevojčice su mu prišle i sjele s obje strane.
Po prvi put nakon majine smrti, groblje više nije bilo mjesto samoće. Postalo je mjesto otkrića i početka. Sutradan, Marko je ponovno sjedio u svojoj kući u Šestinama, ali ovaj put nije bio sam. Dvije djevojčice, Lana i Iva, sjedile su na naslonjaču u dnevnom boravku, tiho promatrajući prostor koji im je bio stran i raskošan, daleko od svega što su poznavale. Kuća koja je nekad bila ispunjena samoćom sada je odzvanjala tihim, nepoznatim prisustvom. Marko nije znao odakle početi. Osjećao se kao stranac u vlastitom životu. Maja je bila njegov centar, a sada se činilo da ju je poznavao manje nego što je mislio. Pijete li sok ili možda čaj? Upita nespretno. Iva slegne ramenima, a Lana kimne. Sok, ako imate. Dok je u kuhinji pripremao čaše, njegove misli bile su kaotične. Sjećanja na Maju, njezine osmijehe, njezine tihe nestanke, iznenadne tuge koje nikad nije objašnjavala, sada su dobivala novu dimenziju. Kako je mogao biti tako slijep? Sjeo je nasuprot njima s dvije čaše i tišinom koja je trajala predugo. Vaša teta. Ona zna za mene? Upita napokon. Lana spusti pogled. Zna tko si. Mami je obećala da nas neće odvesti k tebi dok je god ona živa. Zašto? Rekla je da si zauzet čovjek, da nemaš mjesta za nas u svom životu. Marko osjeti kako ga te riječi bole više nego što bi trebale. Bio je zauzet. Uvijek je bio zauzet. Poslom, novcem, rastom firme. Maja je često govorila da mu je raspored prepun, da živi kao stranac u vlastitom domu. Ali sada ste ovdje, rekao je tiho. Zašto sada? Lana i Iva se ponovno pogledaju, a zatim Iva izvadi iz džepa presavijeni papir. Dodala ga je Marku bez riječi. Bila je to rukom pisana poruka, Majin rukopis. Ako i kada saznaš, Marko, znaj da sam te voljela i da su one tvoje. Oprosti mi što sam ti oduzela 10 godina očinstva. Nadam se da ćeš moći to nadoknaditi, ako želiš. Marku su oči zasuzile. Srce mu se steglo, ali istovremeno se oslobodilo nečega što je nosio mjesecima, krivnje, pitanja, tišine. Maja mu je čak i nakon smrti dala izbor. Pogledao je djevojčice i prvi put ih vidio ne samo kao djecu koje su mu oduzele mir, već kao ono što jesu, dio njega. Već treći dan Lana i Iva bile su s njim u kući. Njihova prisutnost počela je mijenjati prostor, ne više samo estetski, nego suštinski. Igračke na tepihu u dnevnoj sobi, dvije četkice za zube u kupaonici, školske torbe naslonjene uz hodnik. Marko je osjećao kako se kuća polako budi iz dugog sna. Ali on se još učio kako disati s njima. Jutro je započelo tiho. Marko je pripremao doručak, jednostavan omlet i tost, dok su djevojčice sjedile za stolom i razgovarale šaptom. Svaki njihov pogled, osmijeh, čak i neslaganja, otkrivali su mu ono što je godinama propuštao. Bio je nespretan, ali iskreno prisutan. Marko, upita Iva nesigurno, reci, treba li nas sad netko usvojiti ili ti si naš tata? To pitanje ga je zateklo. Znao je da ga očekuje, ali nije mislio da će doći tako brzo. Sjeo je nasuprot njima i pogledao ih ozbiljno, ali nježno. Ne znam sve odgovore odmah, ali znam jedno, neću vas ostaviti. Ako vi želite biti sa mnom, onda ćemo sve riješiti korak po korak, zajedno. Lana ga je pogledala s nečim što je nalikovalo nadi. Bio je to prvi put da mu je pogledala ravno u oči. Tog dana Marko ih je odveo do parka Maksimir. Hodali su među drvećem, hranili patke, smijali se po prvi put. Prolaznici su ih gledali kao obitelj, a možda su to već i postajali. Na povratku u autu, Iva je zaspala naslonjena na Markovo rame, a Lana je tiho rekla, mama je znala da ti možeš biti dobar tata. Samo si to morao i sam otkriti. Marko nije odgovorio. Samo je čvršće držao volan, dok su mu oči tražile horizont. Jer prvi put nakon dugo vremena imao je smjer. Tjedan dana nakon što su Lana i Iva ušle u njegov život,
Marko se našao pred izazovima koje nije mogao predvidjeti. Nije se radilo o kućanskim obavezama, ni o organizaciji vremena, već o nečemu dubljem, o ranama koje su nosile, a koje su bile tihe, skrivenije od jedne riječi. Jednog jutra, dok je pripremao doručak, začuo je tihi plać iz sobe. Prišuljao se i zatekao Ivu sklupčanu na krevetu držeći plišanog medvjedića. Kad ga je ugledala, naglo je obrisala suze i nasmiješila se, ali osmijeh nije stigao do očiju. Loš san, upita nježno. Ne, samo sanjala sam tetu i mamu, da smo svi zajedno, a onda su nestale. Marko joj je prišao i sjeo na rub kreveta. Nije znao što reći, pa je samo položio ruku na njezinu. Ponekad tišina govori više od riječi. Kasnije toga dana, dok su išli u kupovinu, Lana se odjednom zaustavila pred izlogom s dječjom odjećom i rekla: Marko, moraš znati, nismo ti to još rekle, ali u Osijeku nije bilo lako. Teta nas nije tukla, ali nismo bile važne. Nismo bile njezine. Te su riječi u njemu izazvale bol dublju od svake poslovne nepravde koju je ikad doživio. Osjetio je krivnju, ali i gorčinu, jer negdje netko im je mogao pružiti više, a nije. Te večeri, dok su zajedno gledali stari crtić u dnevnom boravku, Marko je uhvatio sebe kako promatra njihove profile u svjetlu televizora. Njihove sitne geste, način na koji su se naginjale jedna prema drugoj, povjerenje kojim su ga počele obasipati. Shvatio je da je roditeljstvo više od biologije. Biti otac značilo je biti tu, kad je teško, kad boli, kad se ne zna što reći i kad sve što možeš ponuditi jest rame na koje se može nasloniti glava koja je previše rano naučila šutjeti. Marko je znao da trenutna situacija, koliko god bila emocionalno snažna, nije mogla ostati nedefinirana. Pravna stvarnost čekala je iza ugla. Djeca nisu samo došla k njemu, postojali su zakoni, birokracija i odgovornosti koje je morao preuzeti. Zato je jedne kišne srijede sjeo za stol u svojoj radnoj sobi i nazvao odvjetnika kojeg je godinama angažirao za poslovne slučajeve. Želim da mi pomogneš oko skrbništva. Imam 2 djevojčice koje su moje kćeri, biološki, ali nikad nisu bile priznate. Na drugom kraju zavladala je tišina. Potom ozbiljan ton. Marko, znaš da to neće biti jednostavno. Trebat će DNK test, socijalna procjena, razgovori sa starateljima, možda i sud. A majka je preminula. Jesi li siguran da si spreman na to? Marko je pogledao prema dnevnom boravku gdje su Lana i Iva crtale na podu. Nisam siguran ni u što više, osim da ih neću pustiti. Tih dana prošlost je pokucala i na drugi način. U ladici Majina starog ormara, koji je godinama stajao zatvoren, Marko je pronašao kutiju s pismima. Bile su to njezine bilješke, nepošaljana pisma njemu, dnevnički zapisi, krhotine istine koju nije mogao vidjeti dok je bila živa. Bojiš se bliskosti, Marko. Bojiš se jer znaš da bi ljubav mogla promijeniti sve tvoje planove. Zato si ostao siguran u poslu, u rutini, u snovima koji ne traže druge. Te su mu riječi odzvanjale u glavi dok je noću sjedio sam u kuhinji. Pitao se, je li ljubav prema Maji bila stvarna ako nikada nije dopustio da mu potpuno uđe u život? Ima li sada priliku ispraviti ono što je propustio? Sljedećeg jutra, kad su se djevojčice probudile, Marko ih je čekao za stolom s ozbiljnim izrazom lica, ali blagim glasom. Morat ćemo razgovarati s nekim ljudima. Bit će pitanja, možda i neugodnosti, ali ja sam tu i ostat ću tu. Lana ga je pogledala. Nije bilo straha u njezinim očima, samo tiho povjerenje. U redu, samo nemoj nas opet izgubiti. Marko je stajao ispred zgrade Općinskog građanskog suda u Zagrebu, u odjelu koje je godinama nosio samo za poslovne sastanke, ali danas nije bio poslovan čovjek. Bio je otac, ili je to pokušavao postati, barem službeno. Lana i Iva čekale su kod kuće s dadiljom koju je unajmio privremeno, dok socijalna služba nije završila procjenu. U međuvremenu,
Pokrenut je pravni postupak za priznavanje očinstva i zahtjev za skrbništvo. U hodniku suda Marko je sjeo pokraj svog odvjetnika, koji mu je šapnuo: s druge strane, bit će socijalna radnica i predstavnica Centra za socijalnu skrb. Njihovo mišljenje bit će ključno. Vrata sudnice otvorila su se. Zrak unutra bio je hladan, ali ne zbog temperature. Tišina je bila gusta, napeta. Sudac je pogledao kroz naočale i zatražio Marka da ispriča svoju stranu. Govorio je iskreno, bez pravne retorike. O Maji, o danu na groblju, o pismu, o svemu što nije znao, ali sada želi popraviti. Spomenuo je i pismene izjave susjeda, liječnika i psihologa, koji su već počeli raditi s djevojčicama. Kad je završio, soba je ostala nijema nekoliko sekundi. Socijalna radnica podigla je ruku i progovorila: djevojčice su izjavile da žele ostati s Markom. Pokazuju stabilnost, privrženost i sigurnost u njegovoj prisutnosti. Preporučujemo privremeno skrbništvo, uz nastavak psihološke podrške. Sudac je kimnuo. Privremeno skrbništvo se odobrava. Konačna odluka nakon dodatnog nadzora. Marko je izašao iz sudnice s olakšanjem koje nije znao opisati. Nije to bila pobjeda, jer nije bilo protivnika. Bio je to prvi korak prema ispravljanju prošlosti. Te večeri, kada je djevojčicama rekao što se dogodilo, Lana ga je samo zagrlila jako čvrsto, kao da se boji da će nestati. Znači, stvarno ostajemo? Da. I nikamo više ne idete. Prošli su tjedni od privremenog skrbništva i kuća u Šestinama više nije bila tiha. Bila je ispunjena smijehom, povremenim svađicama oko daljinskog upravljača, školskim zadacima i mirisom palačinki nedjeljom ujutro. Marko je, po prvi put u životu, imao rutinu koja nije bila vezana uz sastanke, izvještaje ni brojke. Ali nije sve bilo jednostavno. Jedne večeri, dok je pomagao Lani s matematikom, Iva je tiho došla do njega s bilježnicom u ruci. Marko, mogu ti nešto pokazati? Sjela je pokraj njega i otvorila bilježnicu. Na jednoj stranici bio je crtež, njih troje, drže se za ruke, s osmijehom. Na drugoj je bila nacrtana Maja, sama. To je mama. Ona nas gleda odozgo, zar ne? Marku je zastao glas. Nije bio religiozan čovjek, ali osjećao je da joj duguje odgovor. Možda nas gleda. Možda je u svemu ovome što sada osjećamo. Iva se naslonila na njega, a Lana je nastavila računati tiho. Tišina između njih bila je puna značenja. U danima koji su slijedili, Marko se trudio uravnotežiti nježnost i odgovornost. Vodio ih je u školu, pratio na razgovore s psihologom, učio kako izgovarati ne, kad bi ga pokušale omekšati pogledom. Jedne večeri, kada su djevojčice već spavale, sjeo je za Majin stari stol i otvorio još jedno njezino pismo. U njemu je pisalo: ako si ovo pismo pronašao, znači da si ostao. Znači da si se usudio. I to je dovoljno. Marko je zatvorio oči. Srce mu je bilo umorno, ali ispunjeno. Nije znao gdje će završiti ova priča, ali znao je jedno: više nije bio sam. Bio je četvrtak ujutro kada je Marko, nakon što je ostavio Lanu i Ivu u školi, primio neočekivan poziv. Neznan broj. Uobičajeno bi ga ignorirao, ali nešto u njegovom unutarnjem osjećaju natjeralo ga je da odgovori. Gospodine Kovačević? Rekla je žena s druge strane. Glas smiren, ali odlučan. Ovdje Petra Lončar iz Centra za socijalnu skrb Osijek. Trebali bismo razgovarati. O djevojčicama. Marko se automatski uspravio. Je li sve u redu? Imamo situaciju. Žena koja je bila privremena skrbnica djevojčicama, njihova teta, podnijela je zahtjev za ponovno razmatranje skrbništva. Ruke su mu se stisnule u šake. Nakon svega, želi ostvariti kontakt. Navodi emocionalnu vezu i tvrdi da je bila prisiljena prepustiti ih. Moramo to uzeti u obzir, zakonski. Te večeri Marko nije rekao ništa djevojčicama. Nije mogao. Gledao ih je kako se igraju na tepihu, kako razmjenjuju tajne poglede, kako se smiju istim crtanim filmovima.
Pomisao da bi ih mogao izgubiti izazvala mu je fizičku bol. Sutradan je otputovao u Osijek na sastanak. U uredu centra, preko stola, sjedila je žena srednjih godina, ukočenog pogleda. Teta, žena koja ih je čuvala, ali nikada nije pružila ono što je Maja željela za njih. Zašto sad? Upita Marko glasom bez optužbe, ali s jasnim bolom. Nisam znala da će me tako pogoditi kad ih više ne budem imala. One su ipak moja krv. Ali nikad ih niste vodili na more. Nikad im niste čitali prije spavanja. Nikad ih niste gledali onako kako ih ja sada gledam. Zar nije prekasno? Ona spusti pogled. Možda samo. Ne želim da zaborave da sam postojala. Marko je iz ureda izašao s osjećajem težine koji ga je pratio do Zagreba. Znao je da će borba možda tek započeti, ne zakonska, već emocionalna. Jer prošlost nikada ne odlazi tiho. Te večeri, dok su djevojčice spavale, Marko je stajao na terasi i prvi put u mjesecima zapalio cigaretu. Pogledao je prema nebu. Majo, ako me sada vidiš, vodi me, jer ja ne znam kako ovo završava. Dani nakon sastanka u Osijeku prolazili su sporo. Marko je bio prisutan, ali oprezan. Svaka minuta provedena s Lanom i Ivom bila je dragocjena, kao da bi sve moglo nestati jednim pozivom, jednom odlukom izvan njegove kontrole. No, djevojčice nisu primjećivale njegovu unutarnju borbu. One su živjele u sadašnjem trenutku. U njihovim očima on je bio tata. Bez uvjeta. Bez pitanja. Jednog poslije podneva, kada su se vraćali iz škole, Iva je sjela na stražnje sjedalo i rekla: imali smo zadatak napisati pismo osobi koju volimo. Marko se nasmiješio kroz retrovizor. I, kome si pisala? Tebi. Zastao je. Pogledao ju je, a ona mu je pružila presavijen list papira. Nije ga otvorio odmah. Pričekao je da dođu kući. Kad su ušle u kuhinju i odjurile pomeđu obrok, sjeo je za stol i pročitao: dragi Marko, znam da nisi bio s nama kada smo bile male, ali sada jesi. I to je ono što je važno. Ne trebaš biti savršen. Samo budi tu. Mi te već volimo. Tvoja Iva. Suze su mu navrle na oči. Nije ih obrisao. Neka teku. Istog vikenda stigla je službena odluka. Trajno skrbništvo dodijeljeno Marku Kovačeviću. Bez žalbi. Bez dodatnih saslušanja. Navečer, dok su sjedili na balkonu, Lana je rekla: znaš, mama je znala da ćeš nas voljeti. Samo ti je trebalo vremena. Marko je tiho kimnuo. Da, trebalo mi je, ali sada sam ovdje. I tada, bez ceremonije, bez velikih riječi, Iva ga je pogledala i izgovorila 3 riječi koje su sve promijenile. Volimo te, tata. Volimo te, tata. I tada je znao. Možda nije mogao ispraviti prošlost, ali mogao je izgraditi budućnost. I nije više bio sam,